Jednog dana, kad je sunce izašlo, sjedio sam vani i gledao ljude kako prolaze. Osjetio sam nekakav duh slobode i čistog zraka. Visoko na drvetu iznad svoje glave vidio sam neke crne vrane kako sjede. Bilo je to mjesto koje su vrane posjećivale. Sjedile su na stablu i tražile ostatke hrane koje su posjetioci kafića obično ostavljali za sobom. Zabavljao sam se promatrajući ljude u prolazu. S druge strane ograde došla je djevojka u hodu. Na pogled koji mi je uputila odmah sam odgovorio osmijehom. Uspio sam dati pokoji komentar i nastavio joj se smiješiti. Odjednom je stala i zapitala: "Hej, jesi li rekao nešto?" Zatim sam ustao sa stolce i krenuo prema njoj. Tog dana sam započeo jednostavan razgovor preko ograde. Sutradan smo se odlučili naći. Janet koju sam sada upoznao nastavio sam sretati. Uspio sam malo ostariti, ali sam već iskusio puno života. Moj novi dom i nova zemlja uspjeli su učiniti da noću osjećam isti strah, kao onaj koji sam nehotice ponio sa sobom kad sam stigao. Ponekad sam razmišljao o majci i svim njezinim pozivima da živim časno. Svaki put kad sam išao u crkvu da joj zapalim svijeću, prvo sam joj mislio objasniti da sam postao kriminalac. A onda sam se prisiljen zapitao: jesam li ostario prebrzo? Zločini koje sam počinio u mladosti uvijek su bili takve prirode da su mi omogućavali laku egzistenciju. Bilo je to nešto što mi je nedostajalo već kad sam stigao. Ilegalan život koji sam povremeno bio prisiljen voditi obično bi mi donosio brz novac i ne bi bio riskantan tako da ne bih riskirao da ostanem dugo zatvoren. Nikad nisam zloupotrebljavao droge. Ponekad sam samo pio alkohol. S alkoholom sam došao u doticaj kao dijete i on mi je ublažio moju duševnu bol. Alkohol mi je dao hrabrosti i snagu da se nosim sa svojim danima. Kad sam pio, usuđivao sam se činiti zločine koje se inače nikada ne bih usudio učiniti. Snašao sam se i našao jednu sobu bez pomoći države. Upoznao sam jednog starijeg čovjeka iz Sirije i on me potaknuo da se bavim sportom. Navečer smo posjećivali prostoriju za vježbanje i to je bila plivačka dvorana. Zajedničko bavljenje sportom bio je način međusobnog pomaganja. Ahmed, kojeg sam sada prvi put sreo, već je vježbao i stekao fino tijelo. Kad sam gledao njegove mišiće i sam bio privučen sportom. Obuka u zatvoru potaknula me da nastavim. Kad sam počeo trenirati, mislio sam da nisam baš pogodan za takav sport kao što je dizanje tegoba. Ljudi oko mene izgledali su dobro trenirani, kao da su trenirali već dugo. Svakodnevno sam posjećivao prostoriju za trening, ali sam i dalje bio u stalnom kontaktu s Janet koju sam sreo u kafiću. Svakog dana smo se sve više sretali. Trebalo je mnogo sati dnevno za vježbanje. Što više sam vježbao, bio sam bolji. Ubrzo mi je ponuđeno da se natječem. Uspio sam pobijediti na povremenom natjecanju. Naš klub ubrzo je postao najbolji na svijetu. Tada nisam imao pojma što stoji iza svih visokih rezultata i postignuća naših sportaša. U vremenima kada sam pobjedio, dalo mi je to motivaciju i ohrabljenost za nastavak. Dogodilo se da dođe netko iz uprave kluba i posjeti nas. Kad su došli i vidjeli nas kako dižemo teško, djelovali su sretno. Visoki rezultati koje su naši sportaši postizali bili su zapravo zapanjujuće snage. Kad sam postao tako dobar u svojoj težinskoj kategoriji, trudio sam se biti i najbolji. Na kraju mi je netko rekao da uz nama postoji liječnik s ordinacijom gdje se pomaže sportašima da dođu do vrha. Odmah sam ga potražio. Već pri prvom našem susretu zamolio me uzeti uzorak krvi za provjeru. Samo nekoliko minuta kasnije dopušteno mi je ući u liječničku sobu. Nije bilo daljnje istrage. Recept je već bio napisan i liječnik mi ga je uručio. Ubrzo nakon toga zamoljen sam da pokažem 500 kruna, koje je doktor brzo stavio u svoj džep. Niko osim njega i mene nije smio to vidjeti. Već u prvim tjednima korištenja preparata bio sam neobjašnjivo energičan i ekstra gladan. Brzo sam se udebljao. Za kratko vrijeme uspio sam udvostručiti vlastitu tjelesnu težinu. Krajem 70. godina nije se puno znalo o negativnim učincima koje su svi preparati donosili sportašima. Nikada nisu razgovarali o tome što sve to sadrži. Atletski klub VX je, u kojem sam bio, sve sam se više natjecao. Klub su vodili ljudi i bili sretni samo kad nama sportašima ide dobro. Znali su, naravno, da rezultati koje smo postigli nisu bili mogući ako nismo utrpali nešto u sebe. U klubu se o dopingu nikada nije govorilo, iako su mnogi sjedili u svlačionici s čašom ispred sebe sa bijelom pjenom koja je klokotala unutra.
niti se itko od nas sportaša bojao nastaviti. Kada sam i sam počeo koristiti preparate, nisam znao koliko je to opasno. Nikad nisam znao da će me u budućnosti kroz život progoniti sve što sam koristio. Nešto što sam često osjećao bila je žudnja za hranom. Postajao sam sve agresivniji i ljutiji na ljude oko sebe. Kad sam pio alkohol, nitko nije bio jači od mene. Što sam više preparata unosio u sebe, to su me više hvatale nuspojave. Vlastiti otpor tijela bio je jako smanjen, pa sam često bio prehlađen. Kad sam dizao teško, istegnuo sam se na određenim mjestima i dobio upalu. Mišići koje sam brzo dobio nisu se mogli uhvatiti sa brzim korakom razvoja. Odjednom je moje tijelo bilo drugačije na mnogo načina. Na kraju je lijek dokrajčio moju sposobnost racionalnog razmišljanja. Jedan mladi klupski kolega kojeg sam svakodnevno sretao se razbolio i samo godinu dana kasnije ga više nije bilo. I ja sam koristio isti preparat i gubitak jednog mladog ljudskog života me stvarno prestrašio. Danas nakon 50 godina još uvijek se sjećam većine preparata koje sam koristio. Najčešće sam koristio Primabolin, Dianabol i francuski preparat Stromba. Tijekom te moje dugogodišnje karijere aktivnog sportaša sudjelovao sam na mnogim natjecanjima. Moje prvo natjecanje bilo je prvenstvo Talanda. Klub VX je rastao sve više i više i na kraju smo bili prisiljeni imati dvije ekipe s kojima smo se natjecali. Ponekad su natjecatelji bili raspoređeni u dvije različite divizije ovisno o tome u kojoj je bilo najlakše pobijediti. Kad sam i sam bio premješten da se natječem u nižoj kategoriji, obično sam bio prisiljen smrševiti. Kako bi se riješio pokojeg kilograma, koristio sam lase. Na taj način riješio sam se brzo dijela tjelesne tekućine. Kad sam završio natjecanje i došao kući, imao sam jake bolove u cijelom tijelu. Bila je to neopisiva bol koju je većina nas natjecatelja zadobilo. Bol koja je često dolazila iz želuca, bilo je to rezultat medikamenata što smo trošili protiv bolova. Kad sam ušao u vezu s Janet, moja ovisnost o dopingu u kombinaciji s alkoholom nije bilo dobro. Alkohol je opteretio moje i onako oskudne financije. Trening me fizički ojačao i postao sam siguran u sebe. Time sam vratio dio samopouzdanja koje sam izgubio i nisam se više doživljavao mršavim. Ponekad sam posjećivao neka mjesta za zabavu i gosti su htjeli iskušati moju snagu. Bilo je to vrijeme obilježeno svađama i tučnjavama. Jedna ili dvije osobe s kojima sam se posvađao prijavili su me policiji, zbog čega sam obično bio zatvoren u policijskoj postaji. Tijekom dana nastavio sam trenirati. Janet sam redovito sretao. Kad je išla na posao, ja sam išao vježbati. Samo par mjeseci nakon što smo se upoznali, uselio sam se kod nje. Ubrzo su se pojavili problemi. No ta nova sreća koju je dvoje zaljubljenih doživjelo bila je jača, tako da je zasjenila svu nelagodu s određenom strpljivošću oko većine stvari. Već kad smo se uselili, počeli smo planirati zajednički život. Osjećao sam da sam pronašao mir i prijatelja za cijeli život. Kako je vrijeme prolazilo, otkrio sam da mir koji sam dobio nije bio ono što sam doista očekivao. Naše zajedničko prebivalište koje smo imali sve je više netko koristio. U trenucima kada nismo bili kod kuće i kada smo došli, otkrili smo da nas je netko posjetio. Sve više i više nalazili smo prazne limenke piva razbacane uokolo, pa smo bili prisiljeni svakodnevno čistiti. Janet je zabrinuta i s iščekivanjem tiho hodala po kući kao da nešto taje. Naravno da je znala što se događa. Ono što smo sve više otkrivali prenijeli smo Janetinoj majci. Kad smo spominjali neke stvari, zvučalo je kao da ona već puno zna. Što smo više nereda nailazili kod kuće, bili smo prisiljeni sve više razgovarati s majkom. Kad bismo se zbog nečega žalili, uvijek bi se uvrijedila. To je otišlo toliko daleko da je potpuno promijenila odnos prema nama. Ponekad sam slučajno sreo Janetinu majku i shvatio da više nije ista. Kako je vrijeme odmicalo, postajala je sve neugodnija, tako da sam na kraju potpuno izgubio želju za susretom ili razgovorom sa s njom. Ubrzo sam shvatio da je njezina namjera kupnje stana za smještaj kćeri bila da i sin ima gdje doći. Iako je imao svoj dom, ipak je dolazio k nama. Majka, koja je imala ključ viška, pustila ga je unutra. Kako je vrijeme odmicalo, novi život je postajao sve teži, tako da se više ništa nije dalo popraviti. Svekrva je bila čvrsta i nije htjela slušati. Kratka i dobra veza koju sam imao s njom je nestala, tako da se više nisam osjećao prihvaćen. Na kraju je postala toliko agresivna da je nitko od nas nije htio vidjeti. To je otišlo toliko daleko da smo se Janet i ja potpuno udaljili od nje. Kad je uvidjela da nijedan od nas ne popušta, kupila je veći stan kao bolju opciju za naš život.
Prošla je godina dana i preselili smo se u novi stan. Ubrzo se pokazalo da je i taj naš novi dom postao mjesto za sve. Janetin brat dolazio je jednako često kao i prije kad niko od nas nije bio kod kuće. I ovaj put je dobio ključ od majke. Sada kad smo se preselili, majka je sve češće dolazila i ostajala prespavati. Naš privatni život je potpuno nestao. Kako je vrijeme prolazilo, pojavilo se nekoliko problema. Kad smo sa majkom pokušavali postići kompromis, stajala je potpuno nepomično kao da nas nema. Kako je vrijeme prolazilo, majka je postajala sve agresivnija, a riječi koje je koristila bile su sve ružnije i grublje. Na kraju nitko od nas nije htio ostati doma. Dok nas nije bilo, majka je mogla stajati i čekati da netko od nas dođe kući. Dešavalo se da se umori i ode. Prije što je napustila mjesto, ubacila je pismo u sandučić naslovljen na Janet. Jednom sam otvorio jedan od njih i pročitao. Ružne riječi koje je majka o meni napisala natjerale su me da malo predahnem. Ubrzo je odlučila posegnuti sa drugim sredstvima kako bi me maknula s puta i iz života kćeri. Dugo očekivani ljubavni mir i život koji sam stekao tjerali su me da svakodnevno bježim od njene majke. Ujutro kad bih se probudio, obično sam bio tužan i tražio grad. Ponekad sam slučajno sreo majku i odmah je zaskočila na mene. To je otišlo toliko daleko da su se ljudi u gradu okretali. Mnogi su se pitali što se događa. Jednom je pljunula na mene da su ljudi gledali. Kako je vrijeme odmicalo, svekrvino zlostavljanje je nastavilo. Odbijala je popustiti i bila je apsolutno odlučna da me makne s puta. Na kraju je dala sinu da me maltretira po danu. Bio je nešto stariji i pripadao takozvanoj gradskoj bandi. Kad smo se sretali, često je bio u društvu prijatelja i svi su dolazili. Najčešće se pojavio kad sam se najmanje nadao. Rijetko sam ga sretao nasamo, ali i tada me je grdio. Ponekad sam se osjećao kao da čeka da dođem. Prijatelji koje je dovodio sa sobom uvijek su bili iza njega, pa su me zajedno kažnjavali. Bacali su mi ružne riječi, svojevrsnu provokaciju. Unatoč svoj nelagodi, i dalje sam pokušavao ostati pribran dok sam razmišljao o Janet. Vrijeme je prolazilo, a ljubav između nas je postajala sve jača. Sa svakim novim danom koji je dolazio, gradio sam život za sebe i osjećao se kao da imam vlastitu obitelj. Odlučio sam privatno voziti i nakon samo nekoliko dana dobio dozvolu. Unatoč svim nesrećama i brojnim majčinskim nelagodama, ljubav između Janet i mene bila je jača tako da nas ništa nije moglo rastaviti. Većinu vremena proveo sam razmišljajući o tome što bi moglo smiriti majku da prestane sa svim svojim ispadima. Na kraju smo i sami bili prisiljeni promijeniti neke stvari, kako bismo jednostavno pobjegli od života koji nam je majka nudila. Jednom sam pomislio, ne može uvijek ovako, mora doći novi i bolji dan. Nedugo zatim, javila mi se nova misao. Možda bi bilo bolje da pobjegnemo i preselimo se u općinski stan, pa sam pomislio, to je ipak jedna od boljih opcija, ako nas to može spasiti da pobjegnemo od svih neugodnosti majke. Iako je život postajao sve dosadniji, bili smo prisiljeni prolaziti kroz to. Svaki dan smo tražili neko novo mjesto kamo bismo se mogli preseliti. Nakon dugog traženja našli smo stan, ali su majčine posjete nastavile svakodnevno. Sve češće je ostajala preko noći. Kad bi dolazila i posjećivala nas, odmah bi prišla Janet i gnjavila je. Kad nijedan od nas nije bio kod kuće ili otvorio, majka je mogla stajati vani. Kad bi se umorila od čekanja, bacala je pisma u sandučić na vratima, upućeno njezinoj kćeri. Riječi koje je napisala i dalje su bile grub i ružne, s puno glupih komentara o životu koji smo živjeli. Sve smo više bili prisiljeni biti dodatno oprezni u slučaju da bi naletili na mamu. Bila je negdje kada smo je najmanje očekivali. Žena koju sam volio i s kojom sam dijelio dane doživjela je veliku tugu zbog vlastite majke. Ponekad sam vidio kako joj suze teku. Ponekad sam je zatekao uplakanu u susjednoj sobi i tada sam postao još tužniji. Kad je sve postalo preteško, ništa nisam želio više nego pobjeći zauvijek. Unatoč žudnji svog srca, želio sam pobjeći na svoj način, kako bi oslobodio Janet života kojem smo oboje bili izloženi. Ništa nije bilo bolje od mog nedostatka posla. Problemi koje smo već imali stvorili su nove tako da se više ništa nije moglo spasiti. Janet je bila trudna, pa me i to zabrinulo. Svakodnevno sam hodao pitajući se kada i kako bi se taj život mogao ispraviti. Jedne večeri, kad mi je bilo dosadno, posjetio sam grad. Bježao sam od nereda u duši.
Janet je radila, a ja sam ostao sam. U meni se nagomilalo svega, pa sam se htio isprazniti. Tražio sam mjesto gdje bi mogao neometano sjediti i pustiti misli da slobodno teku. Duša mi je bila preplavljena od svega i tražila piće. Krenuo sam negdje bez plana, a u gradu je započeo noćni život. Uskoro sam se našao ispred gradskog hotela. Ispred ulaznih vrata gurali su se nemirni gosti koji su došli na piće i ples. Ja sam stao pozadi, a poslije smo svi ušli. Pronašao sam mjesto i sjeo za jedan od stolova. Oko moga stola prolazili su gosti, a ja sam naručio piće. Vidio sam i one koje sam kroz život odbacio. Na moje veliko iznenađenje, vidio sam čovjeka koji me prevario da odem iz mog sigurnog doma i moje pučke škole. Ubrzo me otkrio čovjek kojega sam najviše želio izbjeći. Oko moga stola okupilo se sve više gostiju. Neko je sjeo za moj stol, a onda je došao i Kito. Moja večer se sve više razvila razgovorom o starim uspomenama. Kito je rekao da je izgubio prijatelja kad sam ja upoznao moju ženu. Vrijeme je odmicalo. Rakija nas zasjenila, a zabava se bližila kraju. Kito je došao sa predlogom da nastavimo i oživimo stara sjećanja. Bio sam umoran i samo mi je stalo da idem kući. Prijatelji sa kojima sam sjedio nisu imali nikoga za kime su čeznili, a i mjesto. Život im je bio kao i prije. Ja sam mislio na Janet i da ona je upravo tad čekala da dođem kući. Odgovornost prema životu u kojega sam stekao i živio, nestajao je sve više. Iako sam povremeno zdravo mislio, ništa od toga nije bilo dovoljno odvratiti pritisak prijatelja. Sve te njihove nesvatljive, uporne i nezakonite priče tjerale su me mislit sve više o kriminalu. A onda su mi se vrtili u glavi svi naši neplaćeni računi koje smo imali platiti. Zabrinuo sam se i za auto kojega sam samo nekoliko tjedana prije kupio i da ću ga morati platiti. Razmišljao sam o Janetovoj jednostavnoj plaći, koja obično nije bila dovoljna. Nisam imao posao pa se u meni stvorila krivnja. Na kraju mi je sve postalo previše, pa sam počeo razmišljati kao prijatelj. Na dolasku do hotela parkirao sam iza kuće na jedan od naših općinskih parkinga. Sada kada je došla noća mojoj ekskurziji kraj, pomislio sam, nitko mi ne može uzeti auto. Auto me je zabrinjavao da ga neću moći platiti pa sam mislio, zlatna prilika da se riješim svih problema. I brdo neplaćeni računa vidio sam ispred sebe. Te večeri je vladala dobra atmosfera i svi smo međusobno se šalili. Neko me pohvalio da sam dobar vozač, a Kito je odmah predložio da vozim. Poticao je najviše jer se želio voziti u mojem novom autu. Kad smo stajali pored otvorenih vrata, Kito se uvukao i sjeo na prednje sjedalo. Robert je sjeo straga, a ja sam sjeo za volan. Auto je krenuo, a meni je rečeno da nastavim voziti. Atmosfera se znatno podignula i svi smo se smijali. Pričali smo o kriminalu. Robert je sa stražnje strane spomenuo jednu zlataru i tvrdio da je bila puna nakita. Kito je uporno nastavio pričati i odmah me savjetovao da okrenem i vozim prema drugoj strani. Nisam se ni odlučio, a on je rekao, do nakita je najlakše doći takozvanim smash and grab. Veći dio putovanja razgovarali smo kako osigurati bijeg i izabrati cestu, da ne bi bilo problema. Od svega što je Kito objašnjavao, izgledalo je da je već unaprijed izvidio mjesto da je i Roberta uvjerio. Ubrzo sam se i ja suočio sa tim da je imao briljantnu ideju. Nije dugo prošlo, auto je izašao iz grada. Kako ne bih previše privlačio pozornosti, okrenuo sam auto i krenuo drugom cestom. Vrijeme je brzo prolazilo i svi smo pričali bez prestanka. 2 sata kasnije ugledao sam natpise Emaboda i grad je blistao. Emaboda je bio mali grad, 90 km udaljen sjeverno od Vija. Noć je bila mirna, bez auti na cesti. Većinu putovanja proveli smo smišljajući koji put da odaberemo i koji je bio povoljan za bijeg. Grad u kojega smo stigli bio je mali sa nekoliko kuća poredanih u jednoj ulici. Auto je puzio prema jednostavnom centru. Ugledao sam zlatarnicu kako je blistala. Izlog je bio osiguran malim sjajnim rešetkama iznutra. Većina trgovaca činilo je to da se zaštite od nepoželjnih posjeta ljudi. Već kad smo napustili Veksije dogovarali smo se Keijom i što će neko od nas raditi. Meni je bilo dodijeljeno voziti, dok su Kito i Robert teško se odlučili. Auto je stao ispred zlatare, a ja sam pustio motor da bruji. Kito je izjurio, cijeli izgubljen, i kratko nakon njega je i Robert izašao. Sav sam se ukočio, a zrak je nestajao u meni. Iz auta sam čuo jak udarac, a krhotine stakla letile su naokolo. Sve je išlo nevjerojatno brzo.
Kito se popeo preko rešetaka i potpuno nestao. Dok sam sjedio u autu, bacio sam pogled u retrovizor i vidio jedan auto kako mi se približavao. Sve je bliže dolazio. Sa moje bočni lijeve strane spuštenog prozora, vikao sam prijateljima da prestanu, ali me nitko od njih nije čuo. Bili su zauzeti skupljanjem nakita, pa me panika još više uhvatila. Kad nijedan od njih nije reagirao, nastavio sam vikati jer mi se auto pozadi već dopuzao. A onda su svi dotrčali pa sam uspio krenuti sa mjesta. Miris guma je zasmrdio, auto je ostavio crn oblak iza sebe. Stopalo mi se priljepilo za gas i što više sam pritiskao, auto je sve brže nestajao. Na kraju se cijeli tresao pa sam odmah pomislio na krpu, koju sam samo nekoliko minuta prije stavio na registarsku tablicu. Bio sam zabrinut da će pasti. A i Pantije kojega sam vozio bio je već vidljiv i upečatljiv ljudima, jer tada nije bilo puno takvih auti po švedskim ulicama. Samo nekoliko minuta kasnije prisilno sam zakočio. Auto je stao na raskržju prije nego sam krenuo lijevo. U autu je zavladala tišina. Svi smo razmišljali što će se još dogoditi. Ja sam mislio na dugi put koji me čekao. Uskoro smo se približavali Viju. Sa moje lijeve strane puta ugledao sam jedan auto i shvatio da nas je policija čekala. Popustio sam papučicu sa gasa, da ne privučem previše pažnje. Uspio sam proći mjesto i ponovno pritisnuo stopalo na gas. Auto je nestao, a ispod je zveckalo kao da će ispušni lonac otpasti. Prekoračio sam ograničenu brzinu duplo, a misli su mi se vrtjeli u glavi. Neće me nikakvi policajci uhvatiti. Pomislio sam na ženu koja me čekala da dođem kući. Dom kojega sam imao nalazio se u centru tako da nisam morao voziti daleko. Putovanje je bilo djelomično zabavno, ali je postalo moja velika noćna mora. Ubrzo sam skrenuo prema mojem domu i stao. Prije što sam nastavio voziti, odepeustio sam Roberta, a Kito i ja smo nastavili. Bili smo znatiželjni kakvog plijena smo se dočepali. Parking na kojemu sam obično stajao bio je slobodan, pa sam se polako ušuljao. Jedno kratko vreme smo stajali ispred moje zgrade gledajući okolo prije što smo napustili parking. Kito je išao pozadi mene i obodvoje smo ušli u zgradu, 3 stubišta na gore. Bio sam zabrinut što će se još dogoditi. Pomislio sam, policija nas traži. Misli mi nisu dale mira i natjerale me napusti zgradu. Nekoliko minuta kasnije, ponovo smo stajali pored auta. Posvuda je vladala tišina i nitko od stanara nije se probudio. Bilo mi je teško izvući auto sa parkirališta i kad sam namještao retrovizor primijetio sam auto iza sebe koji je upalio svjetlo. Auto pozadi sve mi se više približavao. Udaljenost između naša dva auta se prepolovila pa sam bio prisiljen pobjeći. Unatoč neugodnosti uspio sam izaći iz moga kvarta. Najteže mi je bilo držati živce pod kontrolom. Došao sam do raskrižja i stao, a jedan je policijski auto dojurio ravno u mene. Auto me iznenadio i priljepio se da nisam stigao reagirati. Suočio sam se sa stvarnosti i shvatio da više ne mogu bježati. Sad sam samo čuo vrisak ljudi naokolo. A onda je jedan policajac dotrčao prema mojim vratima i sve više policajaca su se okupljali okolo. Oštre oči i pištolji bili su upereni u mene. Izlazi iz auta, drsko kopile. Vikao je policajac u uniformi. Netko je otvorio moja vrata i zgrabio me svom snagom. Izvukao me, a vrat mi je svom silom gurnuo na dolje. Još jedan policajac je došao neočekivano. Napao me, a ruke su mu drhtale. Sve više policajaca je došlo sa svih strana. Neko mi je okrenuo ruke na leđa i bacio me na motor auta sa trbuhom na dole. Glava mi je bila pritisnuta i samo sam čuo policajce kako su glasno razgovarali na radiju. U zgradama naokolo probudili su se ljudi, a Kita su već odvezli, a ubrzo i mene. Svi smo bili uhvaćeni i privedeni u policiju. Kito je izdao Roberta tako da su nas sve sumnjali. Ovaj su me put osudili na 6 mjeseci zatvora za teški zločin kojega sam počinio. Ponovo je došlo vrijeme da posjetim isto mjesto i dobijem novi dom. Žena koju sam imao i sa kojom sam živio, bila mi je u mislima. Dok sam iza zaključanih vrata sjedio na krevetu, mislio sam na Jane. Pomislio sam, što radi kući? Bio sam zabrinut da će me ostaviti. Pisao sam joj pisma svaki dan, ali odgovor nisam dobio. Tekst kojega sam napisao sa nekoliko jednostavnih riječi izbrisao se brzo od mojih svih vlažnih suza koje su nekontrolirano padale. Sada sam napisao stvari koje obično nisam se usuđivao izraziti. Pisao sam i ponavljao da ništa ne želim nego nastaviti živjeti sa njom. Bio sam izgubljen i tužan da sam samo htio umrijeti. Misli su dolazile sve češće i posjećivale me na djetinjstvo.
ali i na ono što sam do sada prošao. Kad mi Janet nije odgovorila, u meni je porasla veća tjeskoba. Većinu vremena sjedio sam na krevetu, prepušten na milost i nemilost, a nove misli su dolazile. Jednom sam pomislio, što sam Bogu skrivio da sam zaslužio svu tu bijedu koja dolazi. Sve više zlih misli iz dana u dan su me obuzimale i nisu mi dale spavati. Tijelo mi je pulsiralo već od ranoga jutra. Kad sam se malo psihički smirio, ništa više nisam želio, nego da mi se tijelo raspadne u komadiće. A onda sam osjetio sramotu da nikad nisam uspio stvoriti život, bez obzira što sam radio. Većinu dana sam plakao. Sada sam, neometano od drugih, mogao izraziti osjećanja i nitko me nije mogao vidjeti. Jedno jutro otvorila su se vrata, a van je stajao pritvorski čuvar. U ruci je držao pismo i pružio mi. Bio sam izgubljen, bez optimizma da je iko mislio na mene. Pismo je napisala Janet i odmah sam pomislio, sada me ostavila. Tužitelj je ublažio ograničenja i dopustio joj da mi piše. Nekoliko dana kasnije stigla je sva moja pošta. Biti zaključan u maloj prostoriji veći dio dana bilo je strašno. Nikada nisam znao da li će iko doći otvoriti moju ćeliju. To je bila taktika policije da slome sve. Ponekad sam poželio da netko od njih dođe, da osjetim da je nekom stalo do mene. Ljude koje sam imao oko sebe i koji su se svakodnevno brinuli o meni gledali su sve nas kao kriminalce, lopove i prevarante. Nikad nisam želio da me neko gleda kao jednoga od njih. Bio sam samo mlad, kratkog odgoja, da savladam život kao odrasao. Među svima koji su radili u pritvoru bilo je i onih ekstra zli. Poklopac na vratima ćeliji otvarao se 3 puta dnevno. Kad bi netko došao i poklopac se otvorio, unutra je kliznuo tanjur sa hranom, a poklopac se brzo zatvorio. Hrana je prethodno bila smrznuta, koju su odmrznuli i podgrijali prije, što su je doneli na jednostavnom papirnatom tanjuru. Dogodilo se da je netko od osoblja kroz dan došao i moj poklopac se otvorio. Zveckanje me trgnulo, a neko je stajao vani. To što sam ovaj put vidio bilo je ljudsko lice kako me gledalo. Starija žena je bijesno i ravno gledala u mene. Suočio sam se sa novim životom i pomislio, oni samo rade svoj posao. Ponekad su prolazili dani, a nitko nije došao otvoriti moju ćeliju. Ako je neko došao, bio je to policajac, koji je zaboravio pitati nešto o samoj istrazi. Kada je istraga bila završena, policajac se više nije vratio. A onda sam poželio da sam imao više dodati da nekoga sretnem. Većinu vremena proveo sam sjedeći na krevetu sa zaključanim vratima. Izvan očekivane slobode i potpuno lišen vanjskog svijeta, čekao sam ročište. Kad se vrijeme ročišća odlučilo, dopušteno mi je bilo posjeta vanjskih ljudi. Jednom je došla Janet. Soba za posjetu bila je u potpunosti pripremljena, a i nadzor jednog policajca. Sjedio je potpuno tih pokraj nas i slušao. Neki su dani bili posebno teški, a kad je sve postalo preteško pozvonio sam iznutra vrata na zvono i pitao nekoga iz osoblja kako je ženi kući. Jednom sam pitao kako se snalazila financijski. Nakon par mjeseci došlo je ročišće. Bio sam potpuno iznenađen. Kad smo se svi sreli, sve nas su sudili na istom ročištu. Ja sam preuzeo dio moje odgovornosti i krivnju za zločin kojega sam počinio. Svi smo bili podjednako krivci za taj zločin. Dokazi protiv nas bili su toliko uvjerljivi da nitko nije imao ništa prigovoriti od toga što je tužilaštvo iznijelo. Kad je ročišće ja izreklo moju kaznu, nastavio sam biti u pritvoru. Ubrzo su me smjestili u zatvor i počeo sam služiti kaznu. Kito je dobio istu kaznu, a Robert par mjeseci više. On je ranije počinio neki drugi zločin, pa mu je i za to kazna bila dodijeljena. Dobio je 8 mjeseci. Nekoliko dana nakon izricanja presude, došao je kombi po mene. Sunce je sjalo, a mene su odvezli u zatvor. Smještaj u zatvor olakšao mi držati kontakt sa Janet. Često sam je nazivao i pitao kako je život kući. Jednom sam ju zamolio da nastavi plaćati auto, jer sam ga želio zadržati. Bio je već u potpunosti plaćen. Janetine financije su bile strahovite, pa je vlasnik došao po auto. Mjeseci u zatvoru su sporo odmicali jer sam čežnio za Janet. Prošlo je 4 mjeseca i moja očekivana sloboda je došla. Sad sam ponovno mogao spavati u vlastitom krevetu. Bio je to jedan od mojih dugo očekivanih snova. Janetin trbuh se povećao i nastavio rasti. Sada smo očekivali naše prvo dijete, a ja sam planirao joj pomagati oko uobičajenim kućanskim poslovima. Ekonomija je nastavila padati, a Janetin privremen posao u restoranu bio je naš jedini prihod.
U zatvoru mi niko nije pomogao srediti posao. Sve više sam se bojao da će nam se život potpuno srušiti. Po danu sam bio potišten, pa sam ponekad napustio dom, tražeći gradom posao. Jedne besane noći, kad smo oboje bili budni, Janet je htjela razgovarati sa menom. Spomenula je dio problema sa kojima smo se svakodnevno suočavali. Ja sam joj rekao da više nisam mogao živjeti život kroz kojega smo prolazili. Rekao sam da sam potpuno spreman odustati od svega. Na kraju sam rekao da ne želim ništa više nego vratiti se u zemlju iz koje sam došao. Janet, selim se kući, rekao sam. Dok sam okrenut i tužan govorio, čuo sam njezin oštar glas kako mi je rekla: idem sa tobom, gdje god ideš, ne ostavljaj me, molim te. Vrijeme sa svim što sam preživio u Zagrebu i to što sam poslije doživio, savladao sam se braniti psihički. Nekad sam u mislima vidio lijepe slike oko kuće koju sam napustio u Zagrebu. Pomislio sam na tatinu kuću koju je posjedovao i da je bila negdje daleko. Mislio sam i na tatu. Mislio sam da u tom našem domu nikad se nisam morao bojati da će nam policajci pokucati na vrat. Bakine jednostavne stvari stvorile su se pred menom i sve što smo posjedovali u našem domu. Već sam se brinuo o svemu tome. Sada kad sam jasno izrazio sva moja osjećanja, odlučio sam pobjeći bez plana, daleko u sve to neizvjesno i nepoznato. Ta moja i Janetina noć bila je čudna, duga i puna tužnih planova dvoje odlučnih ljudi koji su bježali od svega. Sutradan, kad smo se probudili, nazvao sam vas isključivo i sa namjerom da je nagovorim kupiti sve što smo imali u našem domu. Dao sam joj sjajnu ponudu da nije morala razmišljati dugo. Jedino što nam je trebalo bile su to 2 avionske karte za Zagreb. Već sutradan je došla i stajala ispred naših vrata. Došla je brzo sa novcem kupiti sve stvari koje smo posjedovali. Dogovor je pao i svi smo bili sretni. Obećala mi je doći počistiti sve. Naš jednostavni dom kojega smo uspjeli sastaviti nestao je odjednom, a i uspomene koje smo prikupili. Sve je bilo uključeno u kupoprodajni ugovor. Isti dan spakovali smo stvari i nekoliko sati kasnije bili smo na Veksije željezničkoj stanici. To što smo posjedovali i ponijeli sa nama bila su 2 polupuna kofera i beba, ali je ona bila u Janetinom trbuhu. Nije prošlo dugo, a vlak je stigao. Ugledao sam svjetlo kako je sjalo, prije što se vlak dopuzao do parona. Zaškripale su kočnice prije što je stao. Ugledao sam vagone ispred mene i viknuo sav od sreće: vidi Janet, vlak! U meni se stvorila radost i preplavila me cijelog. A onda je došao stres kada sam čuo glas koji je preko zvučnika pozivao putnike da se požure ukrcati. Našli smo vagon i naša mjesta. Samo nekoliko sati kasnije vlak je stigao na glavni kolodvor u Meln. Mrak je potpuno pao, a noćni život je krenuo u gradu. Prvo smo bili prisiljeni naći hotel. Jugoslavenski konzulat je bio zatvoren, pa smo ga sljedeći dan morali posjetiti. Da nastavimo put morali smo srediti vize. Već sa željezničke stanice uvidio sam jedan primjeran hotel. 2 sretnih i mladi ljudi uskoro su stajali ispred, pa sam pomislio: taj nam savršeno odgovara. Sjetio sam se dana kada sam posjetio konzulat i da je bio odmah iza ugla. Kratko poslije dobili smo sobu. Vukli smo 2 torbe i popeli se stepenicama 2 kata na gore. Otključao sam vrata i uvidio prekrasan osvjetljen hodnik. Bili smo umorni, a ono malo domaćinstva kojega smo vukli sa nama bacio sam na naš krevet. Znatiželjno i tih šetao sam okolo. Sve mi je bilo čudno, a i da smo odjednom živjeli u luksuzu. Janet me slijedila korak za korakom, držeći za ruku. Na kraju smo sjeli na krevet, naslonjeni jedno na drugog, a vrijeme je prolazilo sporo. Obodvoje smo bili sretni što je dio našeg plana uspio. Sjedili smo u tišini, a grad je osvjetlio našu sobu. Što duže smo sjedili, neke čudne misli su mi se uhvatile. Dio moga djetinjstva odražavao se u živo. Misli i snovi koji su me odjednom iznenadili, bilo je to samo brdo gadnih scenarija koje su se događale u bakinoj kući. Što duže sam sjedio na krevetu, vidio sam da je sve bilo kao prije. Kuća u kojoj sam odrastao sa malim dio djetinjstva bila je jednako istrošena i sve je bilo siromašno kao dan kad sam otišao. U svim tim čudnim snovima brzo sam shvatio da ništa nije drugačije od dana kad sam napustio Zagreb. Na kraju sam shvatio da sve staro koje me ubijalo bilo je samo to što sam potisnuo. Slika nepoznatih ljudi u tatinoj kući me uplašila. Janet je sjedila mirno, naslonjena na mene. Pokušavala je shvatiti što mi se motalo u glavi. Tuga koja me iznenadila nije mi ništa dala sakriti. Kad me Janet vidjela kako sam sjedio tužan, upitala je:
Što misliš, Željko? Nakon toga mi se duša smirila pa sam progovorio. Janet, nemamo kamo. Glava joj je pala još više, a onda me ljutito gledala. Kad smo napustili Veksije, glavni kolodvor, u meni je optimizam bio prevelik da razmišljam racionalno. Razočaranje oko života kojega sam stekao u Švedskoj bilo je preveliko i zasjenilo sve negativne stvari u Zagrebu. Bio sam prisiljen bježati od svega zla. Sada na krevetu potpuno odlučan bijegu vratio sam se u stvarnost sa pravim osjećanjima i shvatio da nismo imali kamo pobjeći. Nastavili smo sjediti, a ja sam mislio na tatu. Bio je u psihijatriji gdje smo ga mama i ja posjećivali. Zaboravio sam da mi je netko rekao da su u tatinoj kući živjeli izbjeglice. Nikakva krivnja me nije suočila našem bijegu, samo da sam ostavio Zagreb. Ponekad sam razmišljao o tati i to me gnjavilo, da sam ga ostavio samog i da se nisam pobrinuo o njemu. Sad kad mi se slika stvarnosti održavala u glavi, nisam bio spreman i Janet izložiti svim tim neugodnostima. Nisam joj želio dodijeliti život siromaštva zbog kojega sam pobjegao. Nakon što sam prebolio te misli i moja sjećanja, odlučili smo se spakovati i vratiti se u isti dom. Sad sam bio zabrinut oko naše 3 prazne sobe, koje sam jedino očekivao pune smeća i tuge. Iako više nismo imali dom, život me prisilio natrag. Niko od nas nije se naspavao, a naše torbe ponovo su bile pune. Uskoro smo bili na putu u grad i mjesto kojega smo ostavili. Nekoliko sati kasnije stigli smo na glavni kolodvor u Veksije. Nazvao sam vas sa dio optimizma da ću je uspjeti nagovorit kupit nešto od onoga što smo prodali. Ubrzo sam shvatio da ništa od toga nije bilo moguće i da nam je samo preostalo borba. Ovaj puta teža. 2 tužnih ljudi koji su prvo bili prisiljeni skupiti novi dom. Stigli smo kući, a ja sam otišao do našeg podruma u potrazi za nečim na što bismo mogli leći. Vrata su bila otključana, a od svega što je ostalo bio je jedan istrošeni madrac. Onda sam shvatio da nisam imao drugog izbora, pa sam ga odvukao da bismo imali na nešto leći. Prva noć u našem napuštenom domu bila je prekrivena tugom. 2 nesretnika ležalo je na madracu postavljenom u kut od jedne naše 3 prazne sobe. Shvatio sam da smo propustili sve, a i dio stvari koje ljudi čuvaju kroz život. Mislio sam na fotografije iz djetinjstva, a i one koje je i Janet vjerno čuvala. Samo dane nakon što smo se vratili, Janetina majka je otkrila naš čudan bijeg. Još više se naljutila, a najviše da je Vasa kupila naš dom. Ta njena nova mržnja još više nas je udaljila od nje. I siromaštvo kojega smo već iskusili postalo je veće. Prije odlaska planirali smo vjenčanje, da je i to stvorilo nove probleme. Sa svakim novim danom koji je dolazio, Janetin trbuh postajao je sve okrugliji. Posao u restoranu je uspjela zadržati i nastavila prati suđe. Trudnoća ju je mučila, pa je ponekad ostala doma. Dan vjenčanja je bio planiran, a vrijeme se približavalo. Bilo nam je teško unaprijed vidjeti koliko će gosti doći da nađemo prigodno mjesto za sve. Teta Vasa nam je odbijala ići u susrest. Na kraju nismo imali drugi izlaz nego se poniziti Janetovoj majki. Nakon dio kompromisa i pregovaranja, uspjeli smo je nagovoriti da vjenčanje bude u njenoj kući. Ona nam je bila jedina moguća osoba koju smo mogli zamoliti. Kuća koju je posjedovala bila je dobro prilagođena sa puno prostora ako dođe mnogo ljudi. Svakodnevno smo bili prisiljeni planirati i razgovarati sa Janetinom majkom. Kad smo spomenuli nešto, odgovorila je puna ljutnje. Njezina i onako loša narav postajala je sve neugodnija. Danas je ponekad odbijala da svatovi budu kod nje. Ljutila se na Vasu da nam ona nije ponudila svoj dom. Na kraju sam shvatio da se majka najviše brinula oko cijene svega. Nakon jedan dio pregovaranja i kompromisa, uspjeli smo je smiriti. Odlučno je rekla da ćemo sami platiti bračnu noć i sve oko našeg vjenčanja. Janet je organizirala svadbu i uspjela kupiti hranu na poslu. Vlasnik restorana omogućio joj platiti u ratama od plaće. Sve smo uspjeli i dan vjenčanja se približavao. I svećenik je bio rezerviran u našoj gradskoj crkvi. Dan prije dogodilo se nešto čudno. Posjetio sam grad u potrazi za vjenčanim buketom, a i da se ošišam. Ustao sam rano, zaokupljen sutradašnjim danom, pa nisam pomislio da su se trgovine otvarale kasnije. A onda sam otišao i posjetio slastičarnu gdje smo se Janet i ja sreli. Nisam stigao ni sjesti, a jedan od bivših prijatelja se pojavio. Stefan je besciljno i očajan hodao gradom, pokušavajući pronaći nekog da kupi cigarete. Onda mi je ponudio kupiti 2 paketa,
a ja sam ga samo pogledao. Već kad sam ga vidio, pomislio sam, on je Švarc. Da kupim 2 paketa, mora neko da puši na svatovima. Nismo se često sreli, jer sam dio mojih prijatelja izbjegavao. Sada kad sam ga sreo, djelovao je zdravo i pouzdano da sam pomislio. Ok, par paketa, neko od gostiju sigurno puši. Ubrzo se pokazalo da je Stefan bio u društvu još jednog muškarca. Jedna nepoznata osoba stajala je u drugoj sobi i čekala. Stefan je predložio da krenemo i samo nekoliko minuta kasnije stajali smo pored jednog malog auta. Cigareta nije bilo, onda sam ga pogledao. Sjedi u auto, idemo po njih. Rekao je. Čovjek sa kojim je bio sjeo je s traga i auto je krenuo. Izašli smo iz grada pa sam se zapitao, kamo idu? Što dalje je auto išao? Htio sam iskočiti. Odjednom smo skrenuli na seoski put pun šume. Auto je stao i sve je bilo tiho. Stefan i čovjek sa stražnjeg sjedišta su izašli i obodvoje su se izgubili. Ja sam ostao sjediti sa šumom naokolo, a onda se jedan jednostavno odjeven nepoznati čovjek pojavio. Došao je od niotkuda, naslonio glavu i gledao unutra. Šta čekaš? Kad sam vidio jednu nepoznatu osobu koja je sa čudnim pogledom gledala u mene, cijel sam se sledio. Riječi nisam mogao izgovoriti, pun straha. Poslije sam podigao glavu, a on me ponovno upitao. Šta čekaš? Čovjek koji me iznenadio, tvrdoglavo je nastavio stajati vani i buljio u mene. Nastavio sam sjediti bez riječi, a on je istrgnuo iz džepa policijsku značku, uperio u prozor i viknuo. Izlazi, ideš sa mnom. Odmah sam izašao, a on me gurnuo u leđa. Pošli smo sa mjesta i nedaleko od auta stajao je jedan nepoznat auto ispod jednog drveta. Proljeće sa svim bujnim listovima naokolo zaklonilo je auto da ga niko nije mogao otkriti. To je bio smišljen plan policajaca da ga nijedan lopov nije mogao vidjeti. Kad smo stajali kod auta, otvorio je stražnja vrata i rekao da uđem. Ugledao sam Stefana u njemu. Njega je policija uhvatila prvog. Uskoro je i drugi prijatelj stigao u pratnji jednog policajca. Auto se napunio i svi smo sjedili mirno u njemu. Policija je čekala da li će se još koji lopov pojaviti. Kad nitko nije došao, auto je krenuo. Sada sam bio zabrinut i neplanirano završio u nevolji. Sve mi je bilo poznato iz života kojega sam prije živio. Policijska postaja bila je ista sa velikim hodnikom. Čuo sam Stefanov glas, a tog drugog čovjeka nisam čuo. Dio policajca se okupilo, a neki su prošli pored nas. Neko se okrenuo da vidi Rengela. Ušao sam u jednu ćeliju i vrata su se zatvorila. Čuo sam samo glasove ljutitih policajaca koji su razgovarali vani. Kratko poslije počelo je ispitivanje. Ubrzo sam saznao da me Stefan optužio da sam bio kupac svemu što su imali u šumi. Ljutiti ispitivač pokušavao me natjerati priznat. Brzo sam shvatio da sam bio u lošem položaju. Tiho sam sjedio ispred njega, zatvoren u mislima i razočaran. Brinuo sam se za svadbu, pun pesimizma da ću se sutra vjenčati. Što me duže ispitivao, bilo mi je sve teže objasniti kako zapravo se sve to dogodilo. Na kraju nisam više imao riječi. I ispitivač je zašutio pa sam mu rekao. Molim vas inspektore, namjeravao sam kupiti samo nekoliko kutija jer mi je sutra vjenčanje. Policajac se ljuljao u stolcu sa pogledom uperenim u mene. Kad sam mu spomenuo vjenčanje, onda se nasmišio. Bez obzira što sam ponavljao i govorio, samo je sjedio i gledao u mene. Nada u meni da će me pustiti je nestala, pa sam bio prisiljen mu reći kakav novac je našao u mojim džepovima. Nije prošlo dugo, a ispitivač je nazvao nekoga. Tuga mi je oduzela radost vjenčanja da sam zaplakao. Iako sam bio tužan i razočaran, nastavio sam se boriti protiv svih ispitivača zlih misli, koje su me tjerale priznat Stefanov zločin. Policajac preko puta je progovorio, a onda je nazvao nekog telefonom. Pokušao sam izračunati koga je zvao. Čuo sam Janetin glas, a on je upitao, imate vjenčanje sutra? Kakav novac Željko ima sa sobom? Dobio sam malo nade, a inspektor je spustio slušalicu i prekinuo razgovor. Odveo me u ćeliju i ubrzo je stigao jedan od osoblja i rekao da se spremim jer idem kući. Sutradan je došlo moje dugo očekivano vjenčanje. Ispred zgrade moga doma okupili su se ljudi. Kratko nakon toga zauzeli su svi mjesta u autima i auti su krenuli. I Janet i ja smo otišli. Van vrata ispred gradske crkve ugledao sam 2 maršala kako su sjali. U crkvu su ulazili ljudi. Većina su bili Janetini prijatelji i obitelj.
Na putu do ulaznih vrata sreo sam Marija, mog vjenčanog svjedoka. Bio je stariji od mene sa porijeklom iz Istre. Živio je jednostavno i podržavao me kroz život, pa sam ga odabrao. Došao je i svećenik, jedan stariji čovjek, duge sjede kose, u gradu poznat kao osoba koja je pomagala druge. Crkvena dvorana se brzo napunila, a ja sam gledao oko. Tražio sam vasu, ali je nisam vidio. A onda sam se suočio sa ljudskom sudbinom i shvatio da ću biti sam. Sada kad su se svi okupili i sjedli u klupama, i sviju je zračila karizma. Lijepo je bilo to sve iskusiti i vidjeti ljude sretne. Uskoro je ceremonija započela i orgulje su zasvirale. Pogledao sam unazad i vidio mnoge iz Janetine rodbine, pa sam se zapitao, odakle svi ti ljudi? Ubrzo je sve to završilo i posjetioci su krenuli prema izlazu. I Janet i ja smo napustili crkvenu dvoranu. Van vrata stajali su znatiželjni ljudi da vide mladens. Bacali su rižu na nas, a ja sam se zapitao što to sve znači. Pogledao sam u stranu i ugledao Janetinu majku. Progurala se kroz gomilu ljudi i došla od nijakuda. Prišla je Janet i razgovarala sa menom. A onda su se auti napunili i svi su krenuli. I ja i Janet napustili smo crkvu i naš auto je krenuo. Tijekom cijeloga putovanja sjedio sam na stražnjem sjedištu stisnut između Janet i moga kuma. Auto je izašao iz grada, a nešto je zveckalo iza. Svi su prasnuli u smijeh i kum se smijao. Ja sam se zapitao što se dogodilo. Zveckalo je sve jače i ubrzo sam shvatio da su neke prazne limenke visile iza auta. To je bio dio naše ceremonije. Uspjeli smo stići i auto je stao ispred Janetinog doma iz djetinjstva. Svekrva je već bila kući prišla mi i rekla, sreća što nisi kupio cipele na sniženju, pa se nasmiješila. Stajao sam zaprepašten gledajući u nju. Brzo sam shvatio što mi je htjela reći. Kad sam kupio moje nove cipele, sa namjerom da ih samo jednom koristim, zaboravio sam skinuti bijeli cijenik kojeg trgovine obično lijepe ispod. U crkvi sam kleknuo, a Janetina majka je ugledala bijeli cijenik kako je stršio. Vožnja do njene kuće bila je zabavna i svi smo se smijali. Kuća koju je posjedovala bila je 20 km van Vija. Već iz daleka vidio sam jednu okičenu kuću sa mnogo breza, da se ništa nije moglo vidjeti unutra. Ubrzo sam shvatio da je naše vjenčanje bilo tajno i da niko od susjeda nije smio vidjeti sa kime se Janet oženila. Iznutra kuće je sve bilo pripremljeno. Kuća se brzo napunila ljudima koje sam prvi put sreo. Za Janetinog oca samo sam čuo. Netko me upozorio da budem oprezan jer on nije volio strance. A onda sam se zapitao kako će to vjenčanje biti. Zabava je počela sa dosta pića po stolovima i svi su pajlali. Bilo je lijepo vidjeti ljude sretne. I Janetin otac je pio i brzo se napio da je potpuno zaboravio da nisam Šveđanin. Dio ljudi su se zabavljali sami. Neki su sjedili odjeljeni od drugih i razgovarali. Ubrzo smo dobili darove, a Janetina majka nam je kupila poplunu. Niko od nas nije toga trenutka smatrao da nam je to bilo najvažnije. Sada smo oboje bili sretni i vjenčani. Nekoliko sati kasnije je sve utihnulo i ljudi su otišli svojim kućama. I Janet i ja smo napustili mjesto na putu do našeg doma u Viju.